iskorovala. Prisjeća se ravnateljica osnovne škole Josip Kozarac u Slavonskom Šamcu stravične nesreće kod Vranovaca, kada je autobus pun djece sletio u kanal, a vozač automobila poginuo. 60 djece od 1. do 4. razreda ove osnovne škole preživjelo je strašnu traumu. Dojmovi se još nisu slegli. Ali kako je moglo biti sve u svemu, dobro je to na kraju sve i završilo. Roditelji su uspaničeni, dakako da se boje za svoju djecu, ali evo, imate najbolju namjeru, idete na predstavu, a evo, doživite takvu traumu. Učionice danas prazne. Prazni školski hodnici. Tek su oni najmanji predškolci imali sat radionice. Teško je. Biće sad potrebito dosta raditi s tom djecom. Znate, nije to lako, sad je to trauma i meni je, ja se nisam još oporavila od šoka. Upravo će zbog pretrpljene traume Ministarstvo znanosti i obrazovanja školi poslati tim psihologa. Sastanak je dogovoren za idući tjedan. Odradit ćemo sastanak, dogovoriti na koji način ćemo organizirati radionice s djecom, sazvati učiteljsko vijeće, jer meni je i troje djelatnika ozlijeđeno. Oni danas nisu došli na posao. Nakon nesreće odmah je hospitalizirano 6 djece i 1 učiteljica. Tokom dana broj ozlijeđenih se povećao. Naknadno još dolazile djece u popodnevnim večernjim satima zbog simptoma bolovi na mjestu udarca, mučnine ili povraćanja, a i danas tokom dana sporadično dolaze neki od sudionika iz te prometne nezgode, odnosno roditelji dovoze, ali nijedan nije ozbiljno ozlijeđen da bi bio zadržan na bolničkom liječenju. Posljednjih 4 danas je pušteno iz Slavonsko-brodske bolnice. Na sreću ipak se radilo o lakšim ozljedama. Kod njih je riječ o ozljedama udarca u ekstremitete gornje i donje ekstremitete. Dio je dobio udarac u predijelu grudnog koša, trbuha, a neki su imali simptome blažih potresa mozga. Točan uzrok prometne nesreće koja je potresla Slavoniju, ali i cijelu zemlju, još nije poznat, jer provedenom obdukcijom ne može se utvrditi je li vozaču osobnog automobila pozlilo, je li doživio srčani ili moždani udar. Nema što reći nego da je uzrok smrti praktički prometne nesreće. Sad uzeti su uzroci krvi i urina, poslani analizu, pa ćemo to vidjeti još dalje. Potresni prizori poput ovih već su viđeni na županijskoj cesti 4202, no ističu iz policije, ne mogu se uspoređivati s ovom prometnom nesrećom. Često se događa nesreća. Znači, u potezu od Vranovaca do Trnjana je dogodilo jako puno nesreća, međutim, opisom nesreće ne mogu uopće povezati s ovom nesrećom. Ova nesreća se dogodila u potpuno idealnim vremenskim uvjetima, znači suho, vidljivost dobra, došlo je do nečega što se jednostavno nije moglo predvidjeti. Znači, ne možemo povezivati sa nešto kada je neko izletio zbog prekoračenja brzine ili kada je usred magle neko naletio na biciklista ili pješaka, to je sasvim nevezano s tim. Tako da ne bih povezio broj prometne nesreće na toj cesti sa ovom prometnom nesrećom.